Dobar dan, pozdrav svima. Hvala što ste se odazvali na ovu konferenciju. Ja ću zapravo za početak samo predstaviti goste. Dakle, Ivica Puljak, gradonačelnik Splita i predsjednik stranke Centar i Marin Račić, potpredsjednik stranke Centar. A evo o čemu će pričati, oni će predstaviti. Evo, hvala. Dobar dan svima. Uvođenje reda u Hrvatskoj odgovara većini građana i to je ono što građani zaista žele. To nije država kako je HDZ do sada gradio i izgradio, ali u budućnosti se nadamo da će se to promijeniti, to uz podršku građana. Danas je ovdje s nama gospodin Marin Račić, nagrađeni arhitekt i stručnjak za prostorno planiranje i gradnju, potpredsjednik stranke Centar i čovjek kroz koji stranka Centar nastavlja predstavljanje stručnjaka koji će razvijaju različite politike, a nadamo se da će ih u budućnosti i moći implementirati. On je stručnjak za prostorno planiranje, građenje, arhitekturu i urbanizam. Danas će vam on predstaviti neke od politika za koje mi mislimo da zaista imaju potencijal promijeniti Hrvatsku. Vezane su za izdavanje građevinskih dozvola i za predloge kroz koje bi učinili praktički nelegalnu gradnju, nepotrebnom, jer građani to više niti neće niti željeti, jer će procedura biti puno jednostavnija. A isto tako će predstaviti ideje za izradu novog zakona o gradnji, koji će biti na tragu zakona modernih europskih zemalja i koji će biti podloga za snažni razvoj Hrvatske onakav kakav mi želimo. Sad ću dati riječ gospodinu Marinu Račiću da vam predstavi te ideje. Hvala Ivice, dobar dan svima, hvala na lijepom uvodu i vjerujem da znate ako ste ikad pokušali sagraditi garažu ili kuću koliki je kaos u našim procedurama, u našim zakonima, konkretno zakonu o gradnji i zakonu o prostornom uređenju. Procedura je spora, skupa, zamorna. Ja vidim kad kod nas dođu investitori u ured i pitaju koliko treba vremena za građevinsku dozvolu, moj odgovor je obično od 3 do 33 mjeseca. Znači, može strahovito dugo trajati i nepredvidiv je ishod. To je tako zato što je cijela procedura izuzetno normirana i prekomplicirana. Daću vam jedan običan primjer. Vi ako gradite obiteljsku kuću, vi morate minimalno isporučiti 6 projekata kojima se dobija dozvola. To je i projekt arhitekture, i konstrukcije, i projekt vodovoda odvodnje, elektroinstalacije, strojarske instalacije itd. A sve to u biti je totalno nepotrebno. Jedino što se u biti gleda i što je bitno za dobijanje dozvole, to je arhitektonski projekt. Provjerili smo kako druge zemlje u Europi i svijetu imaju procedure i ono što bi mi predložili to je da se postupak apsolutno pojednostavi, ubrza i pojeftini. To je priča da se temeljem idejnog projekta definira kako kuća izgleda, da se pozicionira u prostoru i da se dobije dozvola vrlo brzo. Mi smo sličnu proceduru imali po prethodnom zakonu o gradnji za kuće do 400 kvadrata, to je sasvim lijepo funkcioniralo. Nije bilo potrebe za ljudima koji bi u navodnicima sređivali dokumentaciju ili na neki drugi način koristili neke manjkavosti sustava koji postoje. A to je sad samo jedan mali dio, znači pričamo o zakonu o gradnji, još veći kaos je kad se okrenemo u zakonu o prostornom uređenju. Prostor kao naš apsolutno najvrijedniji resurs, znate i sami, jednom kad smo nešto sagradili, prostor smo konzumirali i popravka više nema. Ili je jako skup i dugotrajan. Trenutno je na snazi Zakon o prostornom uređenju iz 2013. godine i šta mislite koliko planova je doneseno od 2013. do danas? Točno nula. Znači, zakon je toliko loše napisan da je apsolutno neprovediv. I sad šta se dešava? Ministarstvo, umjesto da revidira zakon, da omogući da cijela priča krene dalje, tako da možemo konzumirati prostor u skladu sa pravilima i strukom, predlaže donošenje pravilnika o prostornim planovima, koji je u suprotnosti sa zakonom koji je važeći, a treba bi se povezati na njega, i ako se on slučajno donese, desit će se još gori slučaj da još 10 godina barem nećemo moći ni jedan plan niti napraviti, a kamoli provesti. Ono što pravilnik predlaže, to je da se svi postojeći planovi prenamijene, presložu u novi sustav, a to je apsolutno neizvedivo, ili ako se pokuša napraviti, treba ih temeljito mijenjati, znači mi nešto što je staro od 15-20 godina pokušavamo prilagoditi nečem novome, a da apsurd bude bolji, ministarstvo je najavilo izradu novog zakona o prostornom uređenju. Znači, predlaže se pravilnik temeljem neprovedivog zakona da bi onda do godine krenuo izradu novog zakona. Tako da apsolutno nema smisla. I ono što bi svakako mi u stranci Centar predložili je da se sluša struka, jer ako pogledate reakciju Hrvatske komore arhitekata, koja je bila vrlo detaljna i vrlo konkretna, riječ koja se najčešće spominjala i u pravilniku i u zakonima je neprovedivo.
Znači, ako struka kaže to neprovedivo, onda, vjerujte mi, stvarno je. Zalažemo se za to da se napiše kompletno novi zakon o prostornom uređenju, koji je bio suvremen, temeljen na novim tehnologijama, novim promišljenjima prostorima i u skladu sa svim naprednim tradicijama ili pravilima struke u europskim zemljama. Hvala. Mislim, sve što mi radimo je borba protiv siromaštva i ja bih rekao da je osnovna borba protiv siromaštva borba protiv HDZ-a i ovakve države koje on ustrojio, koji su građani zaista siromašni. Mi smo na dnu Europske unije i to stanje se u biti ne popravlja. I politika kakvu mi zagovaramo je vrlo ozbiljna politika koja će zaista napraviti promjene u društvu i koja će dugoročno na jedan rok od nekoliko godina prvo pokazati smjer kojim se krećemo, a onda i popraviti sliku krvnu sliku gospodarstva i zatim učiniti građane, naše građane bogatijima da zaista mogu dostojno živjeti od svog rada. Ako pogledate kako se sadašnja vlada ponaša, retorika današnje sadašnje vlade je da veliki vođa dođe i nešto podijeli i podijeli neku milostinju građanima, naprije su uzeli od građana, sada to na neki način kao da dijele građanima. Mislimo da to nisu to rješenja, naravno rješenja nisu jednostavna i lagana, nego rješenja su zaista odmak od populizma kakav je bio do sada, približavanje građanima i zajedno sa građanima promjena svih segmenata politike. Mi to tamo gdje možemo, to mi radimo. Mi to radimo, na primjer, u Splitu, kada neke od politika koje nisu popularne na početku, objasnimo građanima i zamolimo ih da zajedno s nama mijenjaju sad u tom slučaju naš grad, od budućnosti i Hrvatsku. Pa je li nešto konkretno da će biti primjerice ovaj program za iduće izbore sada? Pa, recimo, kod nas su uvijek konkretne stvari su snižavanje poreznih nameta i parafiskalnih nameta, ali to zahtjeva jednu vrlo dubinsku promjenu cijelog poreznog sustava, da porezi u budućnosti budu porezi koji će više opterećivati recimo nekretnine, a manje će opterećivati rad, tako da će zaista standard ljudi moći porasti i onda ćemo moći gospodarstvo usmjeriti prema produktivnom gospodarstvu u stvaranju novih vrijednosti. Hoće li primjerice na jedno od vaših predizbornih obećanja biti porez na nekretnine? Jedno od naših predizbornih obećanja će biti da će Hrvatska, ako mi budemo upravljali za nekoliko godina, zaista promijeniti smjer i postati sve bogatija zemlja u kojoj će građani živjeti sve bolje i bolje. A konkretne obećanja ćemo kada predstavimo cijeli program.